Mislim da najbolje da se mi svi izuzmemo od posla s kojeg imamo. Evo recimo da ja sad kažem, ne, čekaj, mi ćemo se izuzeti od intervencionističke politike i pomoći građanima. Sada okrećem te teme. Okrećem da vam objasnim o čemu se radi. Zašto je nešto sa što mi znamo da postoji 5 mjeseci i jedna druga kuća, krajnje nesklona nama, je to isprovjeravala i nije objavila. Nego su ovi išli spašavati poglavicu iz gliba, blata i živog pijeska. Ali zaboravimo se... Baš taj, ma nije, Jagoda, to je jedino bitno. To je cijeli pojem. Je, ma je, jer to je bitno. Je li koristio činjenicu da radi u vašem uredu da ne, bi se za bitno je, bitno je, Jagoda, tajming, kontekst, trenutak, način, okvir, oprema. Dakle, novina koja ima 6 godina, 1500 članaka u svakom broju direktno protiv mene. Direktno. Koja na, a politički je tjednik. Koja? Vadi ovoga iz čistoće da ga opere sa šmrkom. Ovoga ne spominje, ima 150 stranica protiv HDZ-a. E to je bit. Dakle, to nije nikako nepristrano. Neovisno, slobodno novinarstvo, to je politička agenda spašavanja jataka koji je počinio lapsuse u Petrinji i koji nas sramoti vanjsko politički da nam se ljudi smiju. Razumijete? Protiv vas? Molim? Zašto su svi protiv vas? Pa su svi. Jel vi hoćete sad reći da mi ovdje radimo za poglavicu? Ne, vi ne. Ko govori vam? Jeste vi to objavili? Niko od vas to nije objavio. Želimo raščistiti, ja da sam imala, ja bi se time bavila. Želimo raščistiti, jesu li... Ja vam samo objašnjam vladini dužnosnici svjesni toga? Svi su svjesni svega. Ja nisam niti policija, niti DORH. Niti mogu presumirati što će oni činiti ili ne činiti. Niti ću im davati nalog, kao što i mori, slušajte me dobro, njima naloge daje Milanović, njima naloge politički daje Grbin, njima naloge daje Krmoja, njima naloge daje Benčićka. Što je to? Ko su ti ljudi? Po istoj logici, dakle, oni sad moraju odmah županijsko državno odvjetništvo u Splitu, ići u grad Split i gledati kako je baš ova koja radi politički protiv nekog ministara u našoj vladi, baš ona dobila to mjesto, a možda je bio Šime, Mate, Ante, Jure, Frane, svi pametniji i bolji. Kako to nije tema, ovo je tema.